Vremenske prilike pogoduju voćarima. Pri kraju je zimska rezidba. Posla ovog posla potrebno je uraditi i prihranu voćnih zasada azotom, koji je, kažu stručnjaci, preko potreban biljkama u procesu vegetacije. Od kiselosti zemljišta, od peha zemljišta, zavisi koje će se djubrivo primeniti na kom voćnjaku, tako da oni rade obaveznu prihranu. Ono što također treba napomenuti je da prihranu azotom treba raditi u dva navrata. Prvi navrat je Evo sada u ovom periodu neki su završili, neki u toku, neki će tek raditi ovih dana da se radi prihrana pre kretanja vegetacije a, e, i pre cvetanja, a drugu prihranu treba uraditi nakon svetanja, e, otprilike je to mjesec, mjesec i po dana, zavisno od vozđene vrste u tom periodu. Ove agrotehničke mere ključne su za kvalitet roda, a u fazi mirovanja neophodno je primijeniti i mere zaštite pri čemu treba koristiti sredstva bazirana na bakru. I potrebno je da, da se biljka uh, bukvalno okupa, to je to prolično kupanje voćaka kako bi se uništili svi patogeni, jer sada je krenulo lepo vrijeme, krenut će vegetacija, krenuće će razvoj pupoljaka, pa naravno krenut će razne i štetočine, razne i bolesti i za njih također kreće razvoj, tako da ovim kupanjem će se oni uništiti i to obezbeđuje neku zdravu vegetaciju u pirotu ima najviše zasada jabuke kruške i šljive posljednjih godina povećano je interesovanje za jezgrasto voće u dimitrovgradu je najviše zasada šljive u babušnici sitnog jagodičastog voća a u beloj palanci po broju prednjače zasadi trešnje